nekoga štiti, pa to kvalificira kao lakše djelo ili... Ne mogu tako daleko ići, ja nisam od ljudi koji... Pa mislim da je to bilo potrebno zbog toga što ovo evidentno nije remećenje javnog reda i mira. Dakle, mislim da je ipak, s obzirom na dijagnozu i na operacijsku dijagnozu, u pitanju nanošenja teških tjelesnih ozljeda, koliko ja znam, svaki slučaj koji se dogodi i koji završi na hitnoj, pa sad da li to završi na posljedica ako završi na traumatološkom odjelu, se prijavljuje nadležnim državnim tijelima. Znam za slučaj u kojemu je jedna starija gospođa pala u obitelji, slomila je rebro, svi su išli na privođenje i svi su išli na obavijesni razgovor da se protumači kako je došlo do ozljede bake, dakle i djeca i unučad. Mislim da je to jedna normalna procedura i ja velim, nisam medicinske ni pravne struke, ali zato sam i ponio ovu vrlo, rekao bih, uznemiravajuću fotografiju, da sami zaključimo je li to uznemiravanje i remećenje javnog reda i mira ili je ovo ipak premlaćivanje jedno klasično. Što bi rekao gospodin Andrijanić, jesu li ti koji su prevedeli privedeni na nekakav operacijator? Pa vrlo oprezno odgovaram na vaše pitanje, ne bih volio prije završetka i okončanja te istrage koja mora uslijediti, donositi bilo kakve preuranjene zaključke. Međutim, ono što su mi rekli i oni, njegovi ukućani, a posebice njegov ujak, koji je mlad čovjek i koji je pri tome stvarno plakao, jer ovo je tužno za vidjeti. Dakle, prije svega gospodin Andrijanić ostavlja dojam jednog vrlo mirnog čovjeka. Njegov otac je hrvatski branitelj, njegov otac je prvi hrvatski redarstvenik, oni žive zajedno u jednoj kući i vrlo su fini ljudi. Nisam osjetio kod njih neku veliku ljutnju i bijes, ali mi je njegov ujac kroz te svoje suze rekao da je trebao jako puno vremena i napora uložiti da lokalni portal Vinkulja objavi uopće ovu vijest. A znate i sami, bez obzira što su neki komentirali moju Facebook objavu na kojoj sam rekao da je to bilo prije 10 dana, jer je to bilo prije 10 dana, prije 15, 7 ili 6, to je nebitno. To se dogodilo i trebalo je odmah drugi dan reagirati. Dakle, jedini koji je reagirao je bio gospodin Nikola Patković, novinar Jutarnjeg lista, na tome mu stvarno hvala. Znači, neko tu nije izvršio svoju dužnost, ja sam siguran da bi vi svi novinari, jer poznajem vas, reagirali istog trenutka. Negdje je zaštekalo i to ni manje ni više nego tjedan dana. On ne zna zašto i zbog čega. Jesi se pri tome nekoga štiti ili ne, to ćemo vidjeti. Međutim, da možemo zaključiti da u Hrvatskoj postoje dvostruka mjerila za neke stvari, mislim da možemo i temeljem ovoga to zaključiti. Njegov ujac je rekao da su identificirali troje ljudi, ali mi nije znao reći koji su ili nije htio. Tako da istraga je u tijeku. Policija obavlja sada te istražne postupke. A svi su srpske nacionalnosti ti napadači? Tako su mi rekli, da. Naime, on se sjeća do određenog trenutka, nakon toga se ne sjeća više ničega. Zna da je ostao u društvu tih ljudi, da ih je bilo desetak i eto. Čak je rekao u jednom trenutku da kad je zatražio tu pjesmu da je osjetio jednu vrstu netrpeljivosti i da je na to reterirao, rekao je dobro, ne treba, nema veze, okrenuo se i onda je dobio prvi udarac u glavu, potom je pao i onda je uslijedilo cipelarenje klasično. A jeste sigurni da je to etički motiviran događaj ili je li posljedica možda, ne znam, veselije, alkoholizirane situacije na privatnom? Ja ne mogu biti siguran ni u što, osim ono što mi je gospodin rekao. On je rekao dakle da je cipelarenje uslijedilo nakon što je on zatražio jednu moju pjesmu, a čovjek koji je bio zadužen za puštanje pjesama i kontrolirao je YouTube kanal, je na to rekao šta bi ti sad htio da ti još puštam i Thompsona. I nakon toga je krenuo. Pa on veli da je do tada bilo dosta veselo i da je bilo u stvari tako, kako mi to velimo, cajkaška glazba uglavnom. Mislim, nema veze, to ja... Dakle, kao ni vi, nemam predumišljaj, niti ja mislim da se dogodilo ovako ili onako, niti bilo koga za bilo što optužujem, samo iznosim činjenice. Činjenice su da je prebijen, činjenice su da nije remećenje javnog reda i mira, nego premlaćivanje i ugroza života. I činjenica je da je čovjek izjavio da se to dogodilo nakon što je tražio pjesmu Mata. E sad, i činjenica da se dogodilo u Hrvatskoj, i činjenica da se dogodilo u Starim Jankovcima. To su činjenice. I činjenica je da je nakon... 3 dana izašao iz bolnice i činjenica je da je samo taj portal Vinkulja, bez obzira koliko je njegov ujak tražio to,
samo taj portal to htio objaviti, mi vam možemo dati i kontakt njegovog ujaka, pa možete i osobno nazvati, što misli da bi bilo isto dobro, pa da čujete to iz prve ruke. A dobro, taj mladić koji je dobio platine, smatra da je to na nacionalnom mjestu? On smatra da je to zbog toga, da. Imali ste još jedno pitanje, gospođo? Da, ja sam još htjela pitati, znači, ovaj sad cijeli kontekst pravosuđa i to. Aktualna je priča o državnog odvjetništva, glavne državne odvjetnice, ravnateljice USKOK-a. Slažete li se s oporbom da glavna državna odvjetnica treba utići radne slučaje Žalac koji, za koji USKOK nije pronašao elemente da bi nastavio ili otvorio istragu, a onda je da se javno tužitelja odvjetnika? Mi nemamo tu kulturu, jednostavno. Mi nemamo tu kulturu. Vidjeli ste da je nedavno novo imenovana premijerka podnijela ostavku u roku od 7 sati, ako se ne varam, jel' tako? Dakle, u Njemačkoj, gdje je to bilo? U Švedskoj, oprostite, da. Dakle, u Švedskoj. Mi nemamo tu kulturu. Tako da, osobno sam svoj stav iznio govoreći u ime kluba i kad pogledate to njeno izvješće je ali identično, ono je stvarno izreži, zalijepi, kopiraj u odnosu na ono prošlo. Čak identičan redosled riječi, ja sam se stvarno potrudio da to pogledam, jedina razlika je da je to izvješće ove godine lektorirao Institut za jezik i jezikoslovlje. Brojke su drugačije, ali ovo drugo je sve stvarno na razini odrađivanja posla. I meni se to stvarno ne sviđa. S jedne strane, s druge strane, ja bih volio kada bi svako imao dovoljno samokritičnosti, ja sam je pokazao više puta u svom životu i to je moj način života. Kada vidiš da si ili pogriješio ili dalje nešto ne možeš, onda odstupiš, a ne uporno lupati glavom o zid. Tako da slažem se, mislim da bi bilo dobro da se generalno taj način u krajnjoj liniji izbora glavnog državnog odvjetnika promijeni. Vi znate da je glavna državna odvjetnica postala glavna državna odvjetnica nakon razgovora sa premijerom. Dakle, kojim je nazočio, ne znam, gospodin Ćorić, koliko se ja sjećam, to je bila ta situacija. Nije to rezultat jedne procedure u kojoj stvarno, generalno ja mislim da najbolji među nama ne postoji ono što bi trebali biti, nego se sve skupa svodi na odluke donesene u nekakva četiri zida. Zato imamo takvo pravosuđe, zato to selektivno sve skupa izlazi u javnosti na način na koji izlazi. Mogu vam samo govoriti ovako, da sam ja na njenom mjestu i da se dogodilo ovo što se izdogađalo, da ja bih podnio ostavku.